Kiša je te večeri padala na Zagreb kao da nebo želi isprati cijeli grad. Marko Kovač sjedio je sam u kabini svog starog kamiona, parkiranog pred napuštenim gradilištem na rubu Trešnjevke, i gledao kako voda klizi niz vjetrobransko staklo. Prije samo godinu dana na sjedalu do njega sjedila je Petra, njegova supruga, i smijala se njegovim velikim planovima o vlastitoj građevinskoj tvrtki. Sada je ostala samo tišina, zvuk kiše i prazan prostor koji nijedan uspjeh nije mogao popuniti. Imao je 32 godine, žuljeve na rukama i tvrtku koja je postojala samo na papiru. Radio je za druge, gradio tuđe kuće i svake večeri se vraćao u prazan stan. Te noći, dok je skupljao alat da krene kući, primijetio je nešto pokraj velikog metalnog kontejnera. Isprva je pomislio da je to hrpa mokrih kartona. Zatim se hrpa pomaknula. Bila je to djevojčica. Nije mogla imati više od 8 godina. Kosa joj je bila slijepljena od kiše, a preširoka jakna visjela je s njenih uskih ramena. Gledala ga je onim pogledom kakav Marko nikada prije nije vidio kod djeteta. Pogledom koji je istovremeno molio za pomoć i pripremao se na bijeg. Hej, rekao je tiho, spustivši se na koljena u blato. Neću ti nauditi. Djevojčica nije rekla ništa. Samo je stisnula u sebe malu platnenu vrećicu, kao da je u njoj sve što posjeduje na ovom svijetu. Marko je skinuo svoju jaknu i pružio joj je. Ruke su joj se tresle, ali nije je uzela. Kako se zoveš? Pitao je. Prošlo je mnogo vremena prije nego što je progovorila. Ana, šapnula je. Nemam kamo. Te dvije riječi zabile su se u Marka dublje od bilo čega. Nemam kamo. On sam je te noći osjećao isto. Samo što je barem imao krov nad glavom. Znao je da bi trebao nazvati socijalnu službu. Da postoje pravila, procedure, ljudi čiji je posao brinuti se o ovakvoj djeci. I nazvao je. Ali dok su čekali, kupio joj je topli sendvič i čaj na jedinoj otvorenoj benzinskoj postaji. I Ana je jela tako brzo da ga je zaboljelo srce. Dok je jela, gledao ju je i pitao se kakav ju je život doveo do ruba jednog gradilišta usred noći. Kad ju je upitao odakle dolazi, samo je spustila pogled. I taj muk rekao mu je više od bilo kakvih riječi. Sljedećih tjedana Marko nije mogao prestati misliti na nju. Doznao je da je završila u privremenom domu, da nema roditelje, da su je premještali iz mjesta u mjesto kao paket koji nitko ne želi. Nešto u njemu, neka tvrdoglava iskra koja ga je i inače tjerala naprijed, odbijala je to prihvatiti. Ljudi su ga upozoravali. Marko, ti si sam. Nemaš novca. Nemaš ženu. Kako ćeš odgojiti dijete koje ni ne poznaješ? Njegov poznanik, čovjek po imenu Damir Barić, s kojim je tada tek počinjao poslovati, bio je najglasniji. To dijete nosi tuđe probleme, rekao je. Ne veži svoju budućnost za nešto što te može povući na dno. Marko ga je tada pogledao i prvi put osjetio nešto što tada nije razumio, tračak nelagode zbog načina na koji Damir gleda na ljude. Kao na ulaganja. Kao na rizike i dobitke koje treba iskoristiti. Ali Marko nije slušao. Mjesecima je prolazio kroz papire, razgovore i provjere. Socijalni radnici su ga ispitivali, sumnjali, tražili dokaze da samohrani muškarac s praznim računom može biti dobar otac. Svaki put kad bi pomislio da odustane, sjetio bi se onog pogleda pokraj kontejnera. Sjetio bi se kako mu je jednom prvi put uzvratila osmijeh. I jednog hladnog jutra, gotovo godinu dana kasnije, stajao je u malenom uredu s Aninom, rukom u svojoj. Papiri su bili potpisani. Postala je Ana Kovač. Sada imaš dom, rekao joj je. Zauvijek. Ana ga je pogledala i po prvi put otkako ju je upoznao, nije se pripremala na bijeg.
Ono što Marko tada nije mogao znati jest da je tim potpisom pokrenuo lanac događaja koji će 15 godina kasnije završiti u sudnici. Da će djevojčica koju je spasio jedne kišne noći jednog dana biti jedina osoba na svijetu sposobna spasiti njega i sve što je izgradio. A čovjek koji ga je upozoravao da je ne uzima, već je tada u tišini počeo graditi zamku. Godine su prolazile brže nego što je Marko mogao zamisliti. Mala, uplašena djevojčica pretvorila se u tihu, pažljivu djevojku koja je sve promatrala i malo govorila. Ana je imala naviku koju Marko isprva nije razumio. Brojila je. Brojila je stepenice, prozore na zgradama, novčanice u kaseti trgovine. Bilo je to kao da joj brojevi daju osjećaj sigurnosti koji joj je svijet oduzeo prije nego što ju je Marko pronašao. Kod kuće nikada nije bilo mnogo novca, ali bilo je topline. Marko je radio od zore do mraka, gradeći svoju malu tvrtku ciglu po ciglu. Kovač gradnja. Počela je s jednim starim kamionom i dvojicom radnika, a s godinama je rasla. Marko je imao pravilo kojeg se držao kao svetinje, nikada ne varati. Ni klijenta, ni radnika, ni državu. Ime se gradi godinama, a ruši u jednom danu. Govorio je Ani dok bi za kuhinskim stolom pregledavao račune. Ana je te večeri voljela najviše. Sjedila bi pokraj njega i gledala brojke. Sa 12 godina već je primjećivala greške u zbrajanju koje bi Marko previdio. Sa 15 je vodila kućne troškove bolje od bilo koje odrasle osobe. Ti vidiš stvari koje drugi ne vide, rekao joj je jednom Marko, ponosno. Nije ni slutio koliko će te riječi jednog dana značiti. Tvrtka je rasla, ali s rastom su dolazili i troškovi koje Marko sam nije mogao pokriti. Trebao mu je kapital za veće projekte, za zgrade, za natjecanje s velikima. I tada se, kao sjena iz prošlosti, vratio Damir Barić. Damir je u međuvremenu postao bogat čovjek. Nosio je skupa odjela, govorio glatko i uvjerljivo i imao odgovor na svako pitanje. Marko, prijatelju, rekao je, šireći ruke, ti gradiš, ja financiram. Zajedno možemo osvojiti pola grada. Ponudio je ulaganje kakvo Marko nije mogao odbiti, dovoljno novca da Kovač gradnja napokon zaigra u velikoj ligi. Marko je oklijevao. Nešto ga je u Damiru i dalje mučilo, onaj isti osjećaj od prije mnogo godina. Ali brojke su govorile da je ponuda dobra, a san o vlastitoj velikoj tvrtki napokon je bio nadohvat ruke. Potpisao je ugovor, ostavši većinski vlasnik, dok je Damir ušao kao partner s manjinskim udjelom i mjestom u upravi. Ana je tada imala 17 godina. Sjećala se Damira iz djetinjstva, sjećala se kako je govorio da je ne uzima. Kada ga je vidjela kako ponovno ulazi u njihov život, osjetila je nešto hladno u prsima. Ne vjerujem mu, tata, rekla mu je tiho jedne večeri. Marko se nasmiješio i pomilovao je po kosi. Znam da ga ne voliš. Ali posao je posao. Bit će sve u redu. No Ana ga nije slušala napola. Počela je čitati ugovore koje je Marko donosio kući. Provodila je noći nad brojevima, tražeći nešto što ni sama nije znala imenovati. I s vremenom je primijetila obrazac, mali iznosi koji su nestajali između računa. Troškovi koji se nisu poklapali. Tvrtke posrednici čija imena nisu značila ništa. Bilo je to poput tanke pukotine u zidu, za koji svi misle da je čvrst. Kada je pokušala reći Marku, on je bio preumoran, prezauzet, presretan zbog novih projekata. Ana, dušo, Damir ima cijeli tim računovođa. Sve je provjereno. Ali Ana nije mogla zaboraviti te pukotine. Odlučila je nešto što će promijeniti čitav njezin život. Umjesto da studira ono što je isprva planirala, upisala je forenzično računovodstvo i pravo.
disciplinu koja uči kako pronaći laž skrivenu u brojevima. Nije to rekla Marku iz straha, već iz ljubavi. Ako je itko ikada pokuša nauditi čovjeku koji ju je spasio, željela je biti spremna. Znala je da svijet ne štiti poštene ljude samo zato što su pošteni. Netko ih mora braniti, a ona je odlučila da će to biti ona. Dok su druge djevojke njezinih godina izlazile i sanjale o lakšim životima, Ana je noćima sjedila nad zakonima, brojkama i propisima. Svaku slobodnu minutu pretvarala je u oružje za dan koji je slutila da dolazi. Godinama je učila tiho i ustrajno, dok je Marko gradio sve veće zgrade i vjerovao da je napokon uspio. Nije znao da ispod temelja njegova carstva netko polako postavlja eksploziv. A jedina osoba koja je čula tiho otkucavanje bila je djevojka koju je jedne kišne noći odlučio ne ostaviti. I otkucavanje je postajalo sve glasnije. Prošlo je još nekoliko godina i Kovač gradnja postala je jedno od najpoznatijih imena u gradu. Marko je gradio stambena naselja, poslovne tornjeve, cijele četvrti. Iz čovjeka koji je nekoć spavao u kamionu, postao je čovjek čije su ime novine spominjale s poštovanjem. Ali što je carstvo raslo, to je Damir bio sve manje u sjeni, a sve više u središtu odluka. Ana je u međuvremenu završila studij i počela raditi u jednoj revizorskoj kući daleko od grada. Marko je bio ponosan, iako nije do kraja razumio čime se točno bavi. Moja kći lovi lopove skrivene u brojevima, govorio je prijateljima sa smiješkom. Nije znao koliko su te riječi proročanske. Sve je počelo jednim običnim jutrom. Marku su na vrata došli inspektori, a za njima i policija. Optužba je bila teška: prijevara, pranje novca i lažiranje dokumentacije na velikom projektu izgradnje naselja Zelene terase. Prema dokumentima, milijuni eura namijenjeni gradnji nestali su kroz lažne tvrtke, a Markov potpis bio je na svemu. Marko je stajao usred vlastitog ureda, blijed, ne shvaćajući. Ovo je greška, ponavljao je. Ja nikada nisam potpisao te ugovore. Ali papiri su govorili suprotno. Njegov potpis, njegova tvrtka, njegova odgovornost. Damir je bio prvi koji je stao uz njega, pred kamerama. Duboko sam potresen, rekao je novinarima, glumeći bol. Vjerovao sam Marku kao bratu. Ako je istina ovo što kažu, ja sam žrtva. Bilo je to majstorsko izvođenje. U jednoj rečenici prikazao se kao nevin, a Marka bacio pod svjetla sumnje. Ono što javnost nije znala jest da je upravo Damir godinama gradio ovu zamku. Koristeći svoj položaj u upravi, stvarao je lažne tvrtke, preusmjeravao novac i pažljivo slagao dokumentaciju, tako da svaki trag vodi do Marka. Angažirao je i uglednog odvjetnika, Vinka Perića, čovjeka hladnog osmijeha i besprijekornog ugleda, koji je znao kako pretvoriti laž u pravnu istinu. Cilj je bio jednostavan i okrutan. Kada Marka osude, njegov udio u tvrtki bit će zamrznut, a zatim rasprodan. Damir je već imao dogovor s bankom i s nekoliko investitora da za sitnicu preuzmu cijelo carstvo koje je Marko gradio čitav život. Trebalo je samo da čovjek padne. I Marko je padao. Račune su mu zamrznuli. Radnici, uplašeni, počeli su odlaziti. Klijenti su otkazivali ugovore. Novine koje su ga nekada hvalile, sada su ga nazivale prevarantom. Ljudi koji su mu se godinama smiješili, prelazili su na drugu stranu ulice. U nekoliko tjedana sve što je gradio počelo se rušiti poput kule od karata. Ono najbolnije nije bio gubitak novca. Bilo je to što su ga ljudi tako lako povjerovali. Ljudi kojima je davao posao, kojima je pomagao kad su bili u nevolji, sada su šaputali za njegovim leđima. Kao da svih tih godina poštenja nikada nije ni bilo. Kao da je jedna optužba izbrisala
cijeli život rada. Najgore od svega bila je samoća. Marko je sjedio u praznom uredu, gledajući fotografiju sebe i Ane iz dana kad ju je posvojio. I pitao se gdje je pogriješio. Njegov odvjetnik, dobar, ali preslab za protivnika kakav je bio Perić, savjetovao mu je da prizna krivnju i pokuša se nagoditi. Marko, dokazi su protiv tebe. Ako se boriš, izgubit ćeš sve i još završiti u zatvoru. Priznaj, plati. Spasi barem dijelić. Marko je te noći nazvao Anu. Nije joj htio reći koliko je loše, ali ona je čula u njegovu glasu ono što je pokušavao sakriti. Tata, rekla je tiho, reci mi sve, od početka. I Marko joj je rekao. O naselju, o dokumentima, o Damiru, o potpisima kojih se ne sjeća da je stavio. Dok je slušala, Ana je osjećala kako joj se ledi krv. Pukotine koje je primijetila prije mnogo godina napokon su se otvorile u ponor. Sve ono što je nejasno slutila kao djevojčica sada je postalo strašna stvarnost. Ne priznaj ništa, rekla je čvrsto. Ne potpisuj ni jedan papir. Dolazim kući. Ana, ne, rekao je Marko. Ovi ljudi su opasni. Ne želim da i tebe uvuku. Izgubio sam tvrtku, ali neću izgubiti tebe. Nastala je tišina na liniji. A onda je Ana rekla nešto što je Marko čuo kao odjek jedne davne kišne noći. Ti me nisi ostavio kad nisam imala kamo. Ni ja tebe neću. Ispustila je slušalicu, već znajući što mora učiniti. Ana se vratila u grad iste noći. Nije otišla kući, već u mali unajmljeni stan blizu suda, gdje je raširila po podu sve što je uspjela prikupiti. Ugovore, bankovne izvode, kopije dokumenata. Znala je da nema mnogo vremena. Suđenje je bilo zakazano za manje od 2 mjeseca, a protiv njih je stajala vojska odvjetnika i na izgled nepobitni dokazi. Prvih tjedana činilo se beznadno. Svaki dokument koji je pregledala potvrđivao je Markovu krivnju. Potpisi su bili njegovi, pečati pravi, tvrtke registrirane. Ali Ana je znala nešto što drugi nisu. Znala je kako izgleda prava prijevara. Prava prijevara nije neuredna. Prava prijevara je previše savršena. Danonoćno je pratila trag novca. Lažne tvrtke koje su primale milijune vodile su do drugih tvrtki, pa do trećih, u sve složeniji labirint. Ali Ana je imala strpljenje, koje su njeni protivnici podcijenili. Svaku transakciju bilježila je, svaki datum uspoređivala. I napokon je pronašla prvu pukotinu. Jedan od potpisa na ključnom ugovoru bio je Markov, ali datiran na dan kada je Marko, kako je Ana znala, bio na bolničkom liječenju nakon manje operacije. Nije mogao biti na 2 mjesta istovremeno. Netko je krivotvorio taj potpis, a ako je jedan bio lažan, mogli su biti i drugi. Uzbuđena, Ana je počela kopati dublje. Otkrila je da sve lažne tvrtke dijele istog knjigovođu, malog čovjeka po imenu Tomislav Rajić, čije se ime pojavljivalo u pozadini svakog dokumenta. Ako je itko znao istinu, bio je to on. Ana ga je pronašla nakon tjedana traženja u skromnom stanu na periferiji, čovjeka slomljena pogleda, koji je znao da je učinio nešto strašno. Isprva je odbijao govoriti. Ne znate s kim se igrate, rekao je drhtavim glasom. Ti ljudi uništavaju živote i ne trepnu. Ali Ana je vidjela nešto u njemu, grižnju savjesti. Znam, rekla je tiho, ali čovjek kojeg su odlučili uništiti mene je spasio kad me cijeli svijet odbacio. Ako mi ne pomognete, oduzet će mu sve. A vi ćete do kraja života znati da ste mogli spriječiti. Rajić je dugo šutio. A onda je otišao do ormara i izvadio kutiju. U njoj su bili originalni dokumenti, pravi obračuni, poruke i upute. Dokazi koji su vodili ravno do Damira Barića i odvjetnika Perića. Čuvao sam ovo za slučaj da dođu po mene, rekao je. Nisam mislio da će nekome pomoći. Samo da spasi mene.
Ana je te dokumente stisnula uz grudi, kao što je nekoć stiskala svoju platnenu vrećicu. Napokon je imala istinu. Ali istina je bila opasna. Već sljedeći dan osjetila je da je prate. Auto koji se pojavljivao previše puta, poziv s nepoznatog broja i glas koji je rekao samo jednu rečenicu. Mlada damo, neke stvari je bolje ostaviti pokopane. Njezin ured u revizorskoj kući nazvao ju je i priopćio da je, zbog navodnog sukoba interesa, suspendirana. Damir je već znao da kopa i povlačio je poteze. Poruka je bila jasna. Ako nastavi, izgubit će sve. Karijeru, ugled, možda i više od toga. Ana je bila uplašena. Te noći nije mogla spavati. Sjedila je u mraku, slušajući svaki korak na stubištu, svaki auto koji bi usporio ispred zgrade. Ali strah je u njoj budio nešto tvrđe od samog straha, čistu odlučnost. Prvi put nakon mnogo godina osjetila se kao ona djevojčica pokraj kontejnera, sama protiv svijeta koji je veći i jači. Nazvala je Marka i zamalo mu rekla da odustaje, da je previše opasno. Ali tada je pomislila na njega, na čovjeka koji je godinu dana molio, dokazivao i borio se samo da bi njoj dao dom, koji nije odustao kad je bilo lakše odustati. Umjesto da nazove Marka, Ana je nazvala novinarku po imenu Lana Horvat, poznatu po istraživanjima korupcije. Zatim je napravila kopije svih dokumenata i pohranila ih na 3 različita mjesta. Znala je da će je pokušati zaustaviti prije suđenja. Znala je da će Perić na sudu izgledati nepobjedivo. No imala je nešto što oni nisu očekivali. Kćer koju su podcijenili jer su mislili da je samo teret iz Markove prošlosti. Uzela je dokumente, duboko udahnula i te noći napisala popis svega što mora dokazati pred sucem. Na vrhu papira napisala je jednu riječ, veliku i podcrtanu. Istina. Za manje od mjesec dana ući će u sudnicu. Dan suđenja osvanuo je hladan i siv. Sudnica je bila puna. Novinari, znatiželjnici, ljudi koji su nekada radili za Marka, a sada su došli vidjeti njegov pad. Marko je sjedio za stolom optuženika, mršaviji nego ikad, u odjelu kojemu je sada bilo preveliko. Preko puta njega, samouvjeren i nasmiješen, sjedio je odvjetnik Vinko Perić, a iza njega, u prvom redu, Damir Barić, odjeven kao da dolazi na proslavu. Markov odvjetnik iznio je slabu obranu. Perić je zatim ustao i riječ po riječ sagradio sliku Marka Kovača kao pohlepnog čovjeka koji je iskoristio povjerenje svojih partnera i okrao vlastitu tvrtku. Predočio je potpise, ugovore, brojke. Sa svakom rečenicom, glave u publici okretale su se prema Marku s gnušanjem. Sudac je slušao ozbiljna lica. Sve je izgledalo gotovo. A onda su se vrata sudnice otvorila. Ušla je Ana. Nosila je, jednostavno, tamno odjelo i debelu fasciklu pod rukom. Marko ju je ugledao i srce mu je poskočilo od straha i ljubavi istovremeno. Ne, šapnuo je. Ana, ne. Ona ga je pogledala i u tom pogledu bilo je nešto od one djevojčice koja se više nije pripremala na bijeg. Prišla je sucu i zatražila riječ kao pravna zastupnica i vještakinja obrane. Perić se nasmiješio, gotovo sažalno. Časni sude, ovo je očajnički potez. Riječ je o posvojenoj kćeri optuženog. Teško da je nepristrana. Nisam ovdje kao kći, rekla je Ana mirno. Ovdje sam kao forenzična računovotkinja i donosim dokaze. Sudac je, nakon kratkog oklijevanja, dopustio. Ana je otvorila fasciklu. Počela je s potpisom. Optužba tvrdi da je moj klijent potpisao ovaj ugovor 15. ožujka.
No medicinska dokumentacija dokazuje da je tog dana bio na operacijskom stolu pod anestezijom u bolnici na drugom kraju grada. Ovaj potpis je krivotvorina. Predala je sucu bolničke nalaze. Sudnicom je prošao žamor. Zatim je nastavila, metodično i nemilosrdno. Pokazala je kako lažne tvrtke vode jedna do druge. Kako novac putuje u krug, kako svaki trag koji naizgled vodi do Marka zapravo počinje na jednom drugom mjestu, u uredu Damira Barića. Predočila je originalne dokumente koje joj je dao knjigovođa, prave obračune, upute pisane Damirovom rukom. Perić je ustao, prvi put bez osmijeha. Časni sude, ovi dokumenti su nezakonito pribavljeni? Ovi dokumenti, odgovorila je Ana, predani su mi dobrovoljno od strane Tomislava Rajića, knjigovođe koji je vodio sve sporne tvrtke. On je danas ovdje i spreman svjedočiti. Vrata su se ponovno otvorila. Ušao je Rajić, blijed ali odlučan. Kada je sjeo na klupu za svjedoke, u sudnici se moglo čuti disanje. Ispričao je sve, kako ga je Damir godinama prisiljavao, kako su gradili lažni trag, kako su planirali uništiti Marka i za sitnicu preuzeti tvrtku. Sa svakom rečenicom Damirovo lice postajalo je sve bljeđe. Ono što je godinama gradio u tajnosti sada se rušilo pred svima, cigla po cigla, baš kao što je on planirao srušiti Marka. U publici je zavladao muk. Ljudi koji su došli vidjeti jedan pad sada su gledali sasvim drugi. Marko je podigao pogled prema Ani, ne vjerujući da djevojčica koju je spasio sada stoji pred cijelim gradom i brani njegovu čast. Damir je skočio. To je laž. Ovaj čovjek je prevarant koji pokušava spasiti vlastitu kožu. Onda vam neće smetati, rekla je Ana, okrenuvši se prema njemu. Da objasnite ove poruke. Vaše poruke. U kojima dajete upute za krivotvorenje potpisa mog oca. Podigla je posljednji dokument. U tišini koja je uslijedila, cijela konstrukcija laži počela se rušiti. Novinarka Lana Horvat, koja je sjedila u publici, već je sve bilježila. Priča koju su htjeli pokopati postala je najveća vijest dana. Sudac je zatražio mir u sudnici. Zatražio je sve dokumente na uvid. Zatražio je istragu protiv Damira Barića i Vinka Perića. Marko je sjedio, ruku prekrivenih lica, dok su mu suze tekle niz obraze. Ne od poraza, već od nečega što nije osjetio mjesecima. Znade. Ana mu je prišla i tiho stavila ruku na njegovo rame, baš kao što je on nekoć spustio ruku na njeno. Rekla sam ti, šapnula je. Nisi me ostavio, ni ja tebe. Ali dok su Damira Barića izvodili iz sudnice, pogledao je Anu pogledom punim mržnje. Borba u sudnici bila je dobivena. No ono što slijedi, obnova svega što je uništeno, tek je počinjalo. Istina se u danima nakon suđenja proširila gradom poput vatre. Ono što je počelo kao priča o padu poštovanog graditelja, pretvorilo se u priču o zavjeri, izdaji i mladoj ženi, koja se sama suprotstavila moćnima. Damir Barić i odvjetnik Vinko Perić uhićeni su i optuženi za prijevaru, krivotvorenje i pranje novca. Banka i investitori koji su čekali da za sitnicu progutaju Kovač gradnju, povukli su se u tišini, praveći se da nikada nisu ni postojali. No pobjeda nije bila čista, kao što pobjede rijetko jesu. Marko je oslobođen svih optužbi, ali mjeseci sumnje ostavili su ožiljke. Mnogi radnici već su otišli. Neki klijenti nikada se nisu vratili. Ime koje se gradilo godinama bilo je okaljano i trebat će vremena da se opere. Novac koji je nestao dijelom je bio nepovratno izgubljen u labirintu lažnih tvrtki. Carstvo je spašeno, ali ne netaknuto. Marko je stajao pred svojom tvrtkom, gledajući natpis Kovač gradnja. I po prvi put shvatio nešto važno. Godinama je mislio da gradi carstvo od betona i čelika.
Ali pravo carstvo koje je izgradio sjedilo je pokraj njega. Bila je to Ana. Djevojčica koju je jedne kišne noći odlučio ne ostaviti, postala je razlog zašto danas uopće ima što spašavati. Zašto? Pitao ju je jedne večeri, dok su ponovno sjedili za onim istim kuhinskim stolom, s brojevima raširenim pred sobom, baš kao nekada. Riskirala si sve. Posao, sigurnost, čak i život. Za tvrtku od cigle i papira. Ana ga je pogledala. Nisam to učinila za tvrtku, tata, rekla je. Učinila sam to za čovjeka koji me naučio da ime nešto vrijedi. Koji nije odustao kad je bilo lakše odustati. Ti si mi dao dom kad ja nisam imala kamo. Kako sam te mogla ostaviti kad tebi nitko nije ostao? Marko nije mogao odgovoriti. Samo ju je zagrlio, dvoje ljudi koje krv nije spojila, ali koje je nešto jače od krvi držalo zajedno. U mjesecima koji su uslijedili, Marko je polako obnavljao tvrtku. Ovaj put nije jurio za veličinom. Gradio je manje, ali pošteno, plaćajući radnike na vrijeme, birajući projekte koji su značili nešto, škole, domove, obnove starih četvrti. Ana je napustila veliku revizorsku kuću i otvorila vlastiti ured, posvećen otkrivanju prijevara kakva je zamalo uništila njezina oca. Braneći male ljude od moćnih, pronašla je svrhu koju je tražila cijeli život. Tomislav Rajić, knjigovođa koji je smogao hrabrosti progovoriti. Dobio je blažu kaznu zbog suradnje i konačno mir kojeg godinama nije imao. Novinarka Lana Horvat napisala je seriju članaka koji su razotkrili čitav sustav korupcije skriven iza velikih građevinskih projekata. I mnogi drugi ljudi, ohrabreni Aninom pričom, počeli su govoriti. Godinama kasnije, na dan kada je Ana otvorila svoj ured, na zid je objesila samo jednu stvar. Nije to bila diploma, ni nagrada. Bila je to stara, izblijeđela fotografija, muškarac i mala djevojčica ispred kamiona. Oboje se smiješe, iako nemaju gotovo ništa. Ispod nje napisala je rečenicu koju je Marko izgovorio jedne davne kišne noći. Sada imaš dom. Zauvijek. Jer to je bila prava istina ove priče. Nije riječ o novcu, ni o tvrtki, ni o osveti. Riječ je o tome što se dogodi kada netko odluči ne okrenuti glavu. Kada netko, usred hladne i ravnodušne noći, odluči stati i pružiti ruku. Taj jedan čin dobrote vratio se 15 godina kasnije, da spasi sve. Marko nikada nije tražio zahvalu kad je pružio ruku uplašenom djetetu. Nije to učinio jer je očekivao išta zauzvrat. Učinio je to jer je bilo ispravno. Jer drugačije nije znao, niti je želio. A upravo zato mu se, kad je najviše trebalo, vratilo stostruko. I dok gledate ovu priču do kraja, možda i vi poznajete nekoga tko je jednom stao uz vas kad je bilo najteže. Nekoga tko nije okrenuo glavu. Ako vas je ova priča dirnula, ostavite komentar i recite nam tko je vaš čovjek s kišne noći. Podijelite svoju priču, jer možda će nekome dati snagu koja mu upravo sada treba. I ako vjerujete, kao i mi, da dobrota nikada nije uzaludna i da se istina, ma koliko duboko zakopana, uvijek vraća na svjetlo, pretplatite se na kanal i ostanite s nama. Jer sljedeća priča koju ćemo ispričati mogla bi biti upravo ona koja vam promijeni pogled na svijet.